To je start. Počinimo. Draga publiko, dobro večer. U ime Aikido društva Zagreb, Marijana i Dobroslava mene, mali program smo spremili za vas. Jedan je od nas pametan, a jedan je lijep. Putovati. Ne samo vani, prema drugim krajevima i drugim ljudima, nego putovati unutra. Znači u ovaj unutarnji prostor. Ne kao anatomski, nego prostor duha, prostor svijesti. I vidjeti da smo sebi stranci. A to sam prepoznao i upoznao nakon 20 godina Aikida. Da ja sebe ne poznajem. Tko sam ja? Aikido kaže da je umijeće mira, to mi često kažemo, kaže da je samo obrana, onda kroz godine rada shvatite da to nije samo obrana, onda jednostavno radite puno, intenzivno dalje i vidite, gledate druge živote, gledate kako Aikido utječe na druge ljude, onda vidite da je to jedan način življenja, gdje sve na neki način spontano stvari idu na bolje. Ako se sukobi dogode među ljudima, to je uvijek šansa za novi odnos, za novu vrijednost, za novu kvalitetu. Mi smo uglavnom sukob do sad promatrali pobjednik, poraženi u grob, pobjednik, povijest ga slavi. To je najveća pušiona povijesti ljudskog roda. Najveća glupost. Doma živiš s familijom i sad svako gleda kome će doskočiti i u grobu tešati. Mislim, koji je to život? A mi smo svi neka familija. To još neko živi. Apsolutno smo familija. Ja, ali to unutrašnje putovanje, kao što svi mitovi ljudskog roda i sve bajke govore, nije bezazlen, odnosno vrlo je zahtjevan i traži ono ultimativno junaštvo. One slike, onih nemanih čudovišta koji čekaju putnika, to su naši strahovi, moji strahovi, moja pitanja, koja ja stavljam sada nakon dosta godina i života i bavljenja raznim putevima na svjetlo dana. To disanje je znak da nešto nije u redu. Sada na ovaj način vam prsa uvijek rade, ali dijafragma spava. I sada imate baze pluća koje jednostavno postoji prostor, znači gdje uopće nema izmjene kisika i ugljičnog dioksida. Ovaj je tu donji dio. I u biti svi mi imamo vrlo veliki kapacitet pluća, samo ne koristimo pluća 100%. Okay? Sada kroz ovo rad, početno funkcioniranje dijafragme počne se kvalitetnije koristiti pluća. Evo, ja sam na nekom tragu, znači možda na prvom koraku, da vidim Aikido svuda, gdje god koračam. I ona je prekrasna budistička izreka. Svako mjesto je dođo, znači mjesto gdje se vježba put. To je vrlo bitno i za život, ne razdvajati prostor u kome živiš i prostor u kome radiš, prostor u kome hodaš, jer cijela ova zemlja je moj dom. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, jako patio zbog tog što se događa u Japanu. A s jedne strane sam radostan, jer to uzdrmavanje je šansa. Šansa, ne znam da li čitate ove male izvještaje pojedinih ljudi koji govore kako ljudi ponovno, slikovito rečeno, otkrivaju život, otkrivaju odnose, otkrivaju ono što su uvijek imali, ali su negdje zaboravili putem visoke tehnologije.
i tako dalje, i tako dalje. Tatami je eksperimentalni prostor svakodnevnice, a svakodnevnica testira što to radi na tatamiju. Jasno podučavajući druge ljude, ali radeći i na vlastitom putovanju unutra. Odmah da pojasnim, to unutra to nije suprotnost van. To nije bijeg od vanjskog svijeta. Unutra i van su komplementarni. I jedno bez drugog ne mogu živjeti. Traže kontinuiranu ravnotežu. To je ono što na istoku kažu yin-yang. A i ovdje kod nas na zapadu, možda manje toliko ljudima poznato, akcija, kontemplacija. Znači unutarnje motrenje, unutarnje zrenje, budnost i akcija svakodnevnog čovjeka tu u Zagrebu. Bez obzira o čemu bila riječ. Bilo kojem poslu, bilo kojem odnosu, bilo koje situacije. I to je vječna mudrost, kako to izmiriti, kako to sjediniti, uravnotežiti. I pogotovo danas. Pogotovo danas kad su ljudi, ja bih rekao, šizofreni. Načinom života. Načinom uopće nekomuniciranja jedni s drugim. Gdje je sukob postalo način života. Znači, ako nema plamena, vatre, ratova, krikova, bljeskova, ko da to nije život. Jedan dečko, vrlo jak, došao ovako. Čuj stari, čuj ja, meni već ovo. I na taj način je komunicirao u početku. Sada, razumijete, to je jako bitna stvar. Da ste vi u svakodnevnom životu dišete, da ste opušteni, da se dobro osjećate, da se ljudi oko tebe dobro osjećaju. To svi vi želite. Ne želite da neko vam ovako dođe. Niko vam to, razumijete? Ne želite ni da vašem djetetu to neko napravi. Morate to shvatiti da takva interakcija mora početi ovdje i sada sa svim. Ja ne učim kako ću ja 100.000 puta ponoviti tehniku i ja sam sad majstor u aikidu. Ne. Samo kroz ovo sve učimo kako ja u tim situacijama nastojim biti kvalitetni. Aha, gotovo. Munatsuki, ko te oroši? Ovdje nije dovoljno baciti partnera, nego je bitno i pratiti što se događa tebi s leđa, lijevo, desno, gore i dole. I ako partner ide k meni, sigurno, nije sigurno. Partner već leži, ok, produžavam, zastajem. Sve što je ono potrebno na novu situaciju. Inače smo fah idioti. Što znači fah idioti? Uvijek raditi po istoj špranci. Svaki put se špranca mijenja. Svaki put. Ne samo kad je novi trener. Nego svaki kontakt, svaki susret, svaki dah. Na početku je bilo ovako. Sad već ide. Problem je ovdje. Tijelo je spremno i prekrasno za odraditi divne stvari. Jedino mi postavljamo neke uvjete, jer imamo sjećanje.
Recimo, kad bi malo dijete imalo odraslog čovjeka, ostalo bi invalid intelektualni i tjelesni doživot. Nikad ne bi ništa naučio. I zato je tema pusti. Koliko god možeš. Kaže se da svaki majstor aikida ima svoj stil. Nekako je put da svako tko ozbiljno vježba nađe svoj stil. Bilo bi idiotizam kad bi sve bilo isto. Znači, jer učenici od osnivača su različito shvaćali to što je on podučavao. To je jedna stvar, a druga je aikido se razvija. Se razvija, software se razvija. Tako da, od tu razlike. S tim da neke razlike su kvalitetnije, neke su manje kvalitetne, ali opet ako netko sebe nađe i da se punim potencijalom i nije ovak, super. Ti vjeruješ da ti možeš tu stajati, biti stabilan, a da te ja guram i da te ne mogu pomoći. Sigurno ima način. Popravljaj se. A da ti mene ne guraš. Znači, uredovno je taj materijalni način. On sebe sada smatra kao jednu kladu. Ako ja tu kladu guram u gornju točku, pašćeš. Tako. I to je taj što smo baštinili software kroz školovanje, civilizaciju, odgoj, kulturu i tako dalje. To je pušiona, idemo dalje. I sad pogledaj, dama privlači sebi, ja se ne dam. Pa gdje to ide? A? Gotovo? Znači, gleda nas s neba. A pogledajte sada što se događa ako on stoji ovdje i čvrsto stiskaš tlo. Čvrsto, budi jak, budi moćan. Moćan budi. Što je ovo znak? Biti tvrd, biti krut, znači biti leš, biti mrtav. A ovako je kad je neko mrtav, znači to je problem što si ti živ, ali si mrtav. Ima ona lijepa pjesma kad hodaš zemlju ne dodiruješ. Starih vremena. Čorba bajaka. Starih vremena. Nekada kao medvest. Lako. Ideš. Kukoj, kao medvest. Što je napravio? On se poklonio. Tko smo jedni drugi? Tko sam sebi? Zato ona stara Grčka s njom zgotovio. Spoznaj samoga sebe. Ima još jedan mali dodatak i nađi mjeru. Mjera. Ali ne izvana. Ne da je država propiše. Ili bilo koji pojedinac za mene, za tebe. Nego ja je moram naći u svojoj duši.